nemoguće je izbjeći njihovim kandžama osim ako se ne sakriješ, nitko nije pošteđen. Jedna od čuvenih izjava Ane Frank, kojima je uz nostalgičnu glazbu poslana snažna poruka o životu i smrti nedužne i nesretno stradale djevojčice. Izložba se sastoji od 38 panela, od kojih su 32 univerzalna za cijelu Europu, a 6 je prilagođeno lokalnom, odnosno hrvatskom kontekstu. Moramo napomenuti, to je onih 6 panela koji se odnose na onaj dio hrvatske povijesti za vrijeme drugog svjetskog i domovinskog rata, s kojim se možda ponekad teško i kontroverzno suočiti. Ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez vrijednih učenika koji su odradili značajan dio posla oko organizacije. Kroz Aninu priču, pošto znamo da je to jedan od, ajmo reći, najboljih prikaza kako su Židovi živjeli u to vrijeme, jako je bitno ispričati njezinu priču i naučiti druge koji o tome ne znaju dovoljno. I zato smatram da je ovo bilo onak jedno jako lijepo iskustvo i da zapravo će ljudi nešto naučiti i shvatiti od ovoga, jer povijest se uvijek ponavlja, ali mi iz toga možemo nešto naučiti. Ja sam upoznao neke nove prijatelje koje sam samo viđao po hodniku, a naš cilj s ovime je zapravo provesti sve učenike, sve generacije i nekako im objasniti što se događalo tijekom drugog svjetskog rata. Sjećanje na holokaust živo čuvaju članovi židovske općine Osijek, kojima je, kako ističu, ova izložba od posebnog značaja. Izložba svakako može poslati dvojaku poruku. Jedna je stvar, ona što je nama, recimo židovima, bitno, ali mislim da je čuvanje tih uspomena. Kod nas židova su najvažnije čuvanje tih imena. Kao što znate, naša religija je malo drugačija i ona zahtjeva od nas, od naše zajednice, da čuvamo imena onih prošlih, ali i da pamtimo one koji nam pomažu u tome, koji rade ovakve nesebične akcije. Izložba će biti otvorena do 21. svibnja. Od ovog tjedna moći će ju pogledati i osnovnoškolci, koji će kroz cijelu priču voditi njihovi stariji kolege iz prve gimnazije.